Olimpija i Lipik igrali su 1:1 u Donjem gradu. Bio je to susret u kojem su gledatelji malo toga mogli vidjeti, posebice u prvom poluvremenu, u kojem osim pogodaka nije bilo ni puno prigoda. Gostujući plavi prvi su došli u vodstvo u 63. minuti preko Marija Milašinovića, a za ljubičaste je izjednačio Davor Pajić u 72. minuti. Domaći mogu više žaliti za izgubljena 2 boda jer su imali nešto više prigoda, posebice u samoj završnici ogleda. Olimpija je nakon ovog boda pala na 16. mjesto na ljestvici i sada ima 34 boda, no nema brige za ostanak. U posljednjem kolu ljubičasti gostuju u Belišću, koje je u 33. kolu poraženo od Graničara u Županji s 4:1. Naške svladao Slobodnicu s 2:0, Đakovo je bilo bolje od Slavije u Pleternici s 2:1, Croatia je pobijedila Mladost Prelog s 2:1 na svom Travnjaku. Na ljestvici vodi Podravina iz Ludbrega sa 67 bodova, bod manje ima drugoplasirana Mladost Cernik, Đakovo je na 3. mjestu. Posljednje 34. kolo igra se u subotu 4. lipnja.